Je li vam ovo poznata situacija? Imam 3 male mliječne čokolade. Za svaku sam platila njenu punu cijenu, ali sam samo u jednoj dobila 100 grama čokolade koliko sam i očekivala. 40 grama u ostale 2 čokolade umjesto mene pojela je šrinkflacija. Pozdrav svim pametnim kupcima od pametne košarice. Danas se bavimo jednim prikrivenim fenomenom koji često utječe na naše novčanike i budžete – šrinkflacijom. Naziv šrinkflacija skovana je od engleskih riječi shrink i inflation, odnosno smanjenje i inflacija. To je praksa koju koriste tvrtke kako bi održale ili čak povećale svoj profit, a da se pritom ne vidi da su povećali cijene. No kako im to uspijeva? Jednostavno, proizvođači smanje gramažu ili litražu popularnih proizvoda, ali tu informaciju ne podijele javno sa svojim potrošačima. Dapače, računaju da zbog moćne navike i nepažnje pri kupovini nećemo primijetiti da smo za istu cijenu kupili manji proizvod. Sada vam je jasno otkud riječ shrink u imenu. Kada sam kupila ovu čokoladu, platila sam istu cijenu koju je imala i kada je brojala 100 grama. Da nisam gledala gramažu, mislila bih da se ništa nije promijenilo. No u stvarnosti, ova je čokolada poskupila za čak 25%. Možda se pitate kako nam je to promaknulo. Zato što se malo toga promijenilo na samoj ambalaži. Čokolada je malo manja, malo tanja i kada je uzimate s police, teško ćete primijetiti koliko je sada manja. Razliku vidimo tek kad je usporedimo sa proizvodom očekivane gramaže. No čokolada nije jedini proizvod koji je prošao proces šrinkflacije.